bio je to sigurno žumberački događaj za pamćenje. U Grdancima je predstavljeno čak 6 izdanja nastalih na žumberku ili sadržajem vezanim za taj dio Hrvatske, te nosač zvuka glazbene skupine Sinovi žumberka. Bogat program nazvan Žumberačko kulturno stvaralaštvo pratilo je više od 300 žumberčana i prijatelja pisane riječi o prekrasnom, ali nažalost demografski svepustijem njihovom rodnom kraju. Središnji događaj tog programa bila je tradicionalna sječanska promocija ovogodišnjeg izdanja godišnjaka Žumberački krijes, kojega već 38 godina uređuje grkokatolički svećenik, župnik župe u Stojdragi i vikar Žumberačkog grkokatoličkog vikarijata, velečasni Mile Vranišić. Kako je istaknuto, taj godišnji kalendar svojim štivom spaja žumberčane sa žumberka i sve koji su se raselili diljem svijeta. Krijes za 2015. godinu predstavio je kanonik prvostolnog kaptola zagrebačkog Rodomir Slavetića, monsignor Juraj Batelja. Kao postulator kauze, promicatelj postupka za proglašenje svetim blaženog Alojzija Stepinca, Batelja je rekao da je Stepinac svoj život, žrtvu, molitvu i materijalne darove ugradio i za prosperitet križevačke eparhije, ali i žumberačkih sela i njihovih župa. Govoreći o žumberačkom krijesu, monsignor Batelja posebno je naglasio da ovo izdanje desetljećima uporno i sustavno prati opći život katoličke crkve. Meni je dano zadatak večeras predstaviti sadržaj žumberačkog krijesa za ovu 2015. godinu. Želio bih reći da uzimajući u ruke ovogodišnji žumberački krijes, dođeše mi na pamet misli Svetoga pisma, nauči nas, Gospodine, dane naše brojiti da steknemo mudro srce. Naime, već sama slika na naslovnici ikona svetog Ivana Pavla II. Podsjeća nas na njegovu kanonizaciju, ali na čovjeka koji je osvijestio crkvu na njezin jedinstveni život u Europi, ali i na njezin katolicitet. Bez obzira na obred, jer se i u katoličkoj crkvi i u grkokatoličkoj crkvi vjeruje, slavi i časti Isus Hrist, što je vidljivo iz kalendara na kojem toliki sveti mučenici, čudotvorci i ispovjedaoci zajedno s prečistom majkom Gospodinovom prate Krista Jagenca. Znakovito su u kalendar uključene sve svetkovine, blagdani i spomendani koji podsjećaju da je crkva u Hrvata dio jedne svete katoličke i apostolske crkve. Kao Slavetićancu, rođenom uz brojne grkokatoličke vjernike koji su svoje vinograde imali na obroncima slavetičkih brežuljaka, drag mi je članak o vinu, za koje Sveto pismo kaže da veseli srce ljudsko, to je gotovo programatski članak ovoga broja. Isus je uzeo vino za tvar Euharistija, sveti Ivan Zlatoust i držao ga je substancom za ljudsko spasenje. Kao svaka dobra knjiga, a to je i Žumberački krijes, govori o vladanju kršćanina pred licem Božim. Čovjek Bogu nevidljivome prinosi vidljiv dar i njega nevidljivoga časti plamenom svijeća koja predočuje svjetlo Kristovo i stvarnu Božju prisutnost. Članak koji opisuje kršćaninovo vladanje u hramu Božjemu predočuje božanstvenu liturgiju, svetoj Eukaristiji, u njezinu blagodat, blagoslov, pričast, tumači je kao večeru Gospodnju, tajnu večeru. Za nju se potrebno dosljedno pripremiti, a kršćaninu se savjetuje da se redovito pričešćuje. Urednik ovogodišnjeg krijesa pobrinuo se za članak o popisu crkvenih matica žumberačkih grkokatoličkih župa koje su danas u državnom posjedu, pa autor toga članka traži da ordinarijat križevačke eparhije pokrene uređenje eparhijskog arhiva u Križevcima u kojem bi se mogle adekvatno čuvati matice žumberačkih grkokatoličkih župa. Cjelovito su sačuvane matične knjiga župnih ureda Stojdrage, Grabra, Pećna, Mrzlog Polja, Sošica, Kaštara, Datovića, Samobora.
Kao što svaka obitelj želi znati svoju povijest i svoje rodoslovlje, tako je u Žuberačkom krijesu za 2015. godinu opisana povijest grkokatoličke slavonske eparhije u Srijemu na čelu s biskupima Longinom Rajićem, Jobom Rajićem, Petronijem Ljubibratovićem, Arsenijem Crnojevićem i drugima. U ovom najnovijem broju Žuberačkog krijesa zabilježena je i kronologija 315. obljetnice osnutka grkokatoličke slavonske eparhije u Pakracu. Čitate će slikom i riječom saznati novosti o pastoralnim događajima u župi Svetog Julija u Stojdragi, osobito o podizanju spomenika poginulim Žuberčanima u Domovinskom ratu, o Antunovskom proštenju u Kaštu, prvoj pričasti i Jurjevu u Brašljevici, proslavi Svetog Nikole u Batovincima, Svetovini Trojaki i Gospojine u Dančulovićima. Tu su i događaje iz župe Sošice, krštenja te Čirilovo u Kekićima, Petrovo i Linje u Jezernicama, Velika Maša u Sopotima, kao i proštenje 13. rujna 2013. u Starom gradu Gradini. U najnovijem kalendaru opisani su i događaje u župi rođenja Presvete Bogorodice u Dragama, o postavljanju novoga križa u Popovićima, obnove kapele Presvete Bogorodice, te susretu svećenika Bele Krajine i Žuberka u Dragama. Nisu zaboravljene ni novosti župe Svetog Čirila i Metoda u Metlici, iz župe Pečna, iz župe Svetog Ivana Krstitelja u Gradu, te niz izvješća iz župe Radatovića kroz 2014. godinu. Neizostavni su i članci iz župe Pribiš, koje upravlja velečastine nad Krajačić, te župe Jastrebarsko. Kad se govori o Jastrebarskom, osobita je pozornost stavljena na akademiju u čast velikom Žuberčaninu i hrvatskom akademiku dr. Tadiji Smičiklasu, te na povijesni događaj dolaska donošenja moći Svetog Simeona Bogoprimca u novu župu Preobraženja Gospodnje u Jastrebarskom. Kalendar nepropuštani vijest iz gornjogradske župe Svetog Čirila i Metoda u Zagrebu s brojnim fotografijama slavljenja sakramenata u kojima je sudjelovao i vladika Nikola Kekić. Opširan članak posvećen je legendarnom Don Žiku Juri Kustiću, perjanici hrvatskog novinarstva i značajnom čimbeniku povijesti katoličke crkve u hrvatskom narodu. Tu su i članci o župi Karlovac, o Samoborskom duhovnom centru praoca Abrahama, vijesti župe Kalje, gdje je metropolit Josip Bozanić posvetio spomenik za više od 170 žrtava Drugog svjetskog rata. Žitelji će upoznati i događaj iz dalmatinskog vikarijata i župe Bera o susretu katoličke mladeži u Dubrovniku, o obitelji kao zajednici vjere, nade i ljubavi objedinjene molitvom, o djelovanju Čirilometodovog kora, djelovanju katedralnog zbora iz Križevaca te župe Mrzlopolje. Brojni članci, riječi i slikom govore o prošlosti Žuberka, u povijesti žuberačkih uskoka u slovenskoj regiji Dolenjska, ali i nagovješuju njegov procvat ne samo obilježavanjem časnih događaja iz povijesti, ni vrijednim kulinarstvom, ni ekologijom, već otvorenošću prema životu. Na te nove izazove trebala bi odgovoriti općina Žubera, po čijoj djelatnosti ovogodišnji žuberački krijes donosi bezbroj izvješća, kako graditeljskih, tako i sportskih i kulturnih. Uz brojne pjesme i životopise preminuli Žuberčana i ljudi koji su svojim životom i radom dali pečat vjeri u Žuberku, svećanicima i vjernicima laicima, novogodišnjak najavljuje proštenja u grkokatoličkim crkvama i kapelama za godinu 2015. popis žuberačkih krsnih slava te adresa crkvenih ustanova i žuberačkih društava. Dakle, dovoljno štiva za svakog koji je prijatelj knjige, a ovogodišnji žuberački krijest to jest. E sada cicero pro domo sua. Želio bih reći, evo, iz tiskare je prije pred polazak došao novi broj časopisa Blažene Alojzije Stepinac, naše gore list, gdje sam baš potaknuti primjerom i knjigom koju je napisao velečasni Jurica. Evo, napravio jedan mali prikaz zašto nestaju žuberačka sela. Ako to pročitate i nakon predstavljanja knjige,
Vjerujem da ćemo posegnuti za tim časopisom kako bismo znali što nam je činiti i kako se prema nekim događajima postaviti. Završavam. Veselim se što ima ovdje ovako veliki broj ljudi od pjesme, kulture, povijesti, radosti, crkvenosti, domoljublja. Moja je želja da svaki od nas postane čitatelj Žumberačkog krijesa 2015. uz želju zapisanu u pjesmi sjećanja Mire Vladić. Pred mnogo godina ded bi Žumberački krijes bi znao reći samo dobre stvari vode pravoj sreći. Uz ovaj kalendar godišnjak predstavljena je i monografija Lovačke udruge Žumberačka gora, koja je ovim izdanjem obilježila 20 godina svog postojanja, o čemu je govorio njihov počasni član, dr. Marko Tadić. Nakon lanjske promocije u Samoborskoj gradskoj knjižnici, pred Žumberčanima je ovom prigodom svjetlo dana ugledalo i treće izdanje zbirke pjesama Marka Vukasovića, izašlo u povodu 100. obljetnice njegova rođenja i 70. obljetnice tragične smrti. O zbirci i njezinim domoljubnim i ljubavnim mahom elegičnim pjesmama govorili su i stihove interpretirali knjižničarka Draženka Robotić te urednik prethodnih izdanja Mile Vranešić, pa evo jedne Vukasovićeve omiljene samoborske pjesme. Zlo. Zlo je da se negdje nekdo ziglom prste ubode. Zlo je da se nekdo nada kaki lepi dar od rode. Zlo je da zabludeloga puca zločesta ostavi. Zlo je da se negdje nekdo mutnem i na suhom davi. Još je gore imeti babu s puno larme, krike i vike. A najgorše je samoborskim babam dojti na jezike. Knjigu pod naslovom Zašto vas nema na gomili predstavio je rimokatolički župnik iz Kalja monsignor Juraj Jernejić. Gomila je inače toponim za mjesno groblje. Riječ je o vlastitoj nakladi župnika Jernejića i knjizi koja govori o 178 žrtava iz ove male župe stradalih u Drugom svjetskom ratu. S njima je rodbinski bilo povezano oko 1300 kaljskih župljana, naglasio je župnik Jernejić, koji je cijelu knjigu, osim tiska, pripremio sam. Idealista, dakle, Žumberčanin kao i monsignor Batelja, ali puno puta sam na onim prometnim znakovima gdje je netko valja od srca napisao volim Žumbera, ja htio stati na to pisati i ja. Ali da me ne bi neko ulovio, nisam. Pa onda na drugi način pišem, ovo je ispalo sasvim slučajno. U čemu je stvar? 2013. godine Državna komisija za popis ratnih žrtava iz Drugog svjetskog rata digla je ruke i predala je popis koji je vođen od 90. godine na ovamo biskupu Mili Mogoviću. Budući da je to pisano u 90. u nekakvim drugim sustavima, kompjutorskim, danas to više nije bilo čitljivo. I ja sam dva tjedna, po više noću nego danju, na neki način prevario računalo da to bude čitljivo. I ja sam se sam iznenadio, tamo stoji 261 tisuća i koliko li upisanih imenom i prezimenom, kako sam već u Kalju, sad već ide od 8. godina župnik, zanimalo me koliko je mojih župljana poginulo i nađem 93, dvojica su mi bila sporna iz Javora, to znači moglo je biti 95. Ja sam taj popis odnio da pitam ljudi, je li to istina, stvarno toliko ljudi poginulo? I dao sam im, pogledajte, kaže pa nema ovoga, pa nema onoga, niti su oni znali, niti sam ja znao da ćemo mi doći do brojke 170,
ali ono što knjiga ovdje nema i nije znala, mi smo ih nakon objave knjige našli još 8 i to još nije kraj. Što to znači? Dakle, 178 ljudi je izgubila mala župa Kalje u Drugom svjetskom ratu, od čega 130 nemaju groba. Ili 95 njih nije se ni ženilo ni udavalo jer su ginuli u toj mladoj dobi. Ili da je 285 djece ostalo bez jednoga barem roditelja. Ili pak da je od 1700 duša, koliko je imala župa Kalje, bilo roditelji, braća i sestre, supružnici, djeca, dakle, bilo zahvaćeno 1300 ljudi. Od 1700, 1300 rodbinski, ukućanski je bilo povezano sa ovih 178. Ja sam mislio više dana, pa valjda je dosta šutnje kroz 70 godina, mi ćemo o ovom progovoriti. Budući da je Gornja Vas željela za svoje poginule postaviti spomen obilježje, rekao sam, nemojte biti takovi, vi to možete, ima vas na mjestima i namaknut ćete novac, a što će ostala sela, a i ona sela koja više nemaju ni jednog stanovnika, za njih se više nikad neće čuti. Idemo to napraviti na jednom mjestu za čitavu župu, župu Kalje. I bili su pametni i su u suradnji i pomoći, otkrili smo što smo mogli. Ali može knjiga imati i drugo izdanje, ona je zapravo samo moje pismo mojim poginulim župljanima. U kojem u toj knjizi sam im želio opisati ono što čemu oni nisu svjedoci. Što se sve događalo nakon njihove pogibije i ovo naše zadnje vrijeme. Žao mi je samo što sam Hrvatsku u NATO uveo 1909. A nije nego 2009. Pa to da budete čitali, nemojte uzeti za ozbiljno. Jer, a što ćete? Ja sam sve sam pisao i skenirao i prelomio i jedno su tiskali drugi i dobro ispalo. Ali usto, ovo je samo popratno pismo uz ono što je nastalo na Kaljskom groblju. Pa evo, drago mi je da vam to mogu reći. Biće mi još draže da vidim ruke onih koji su rođeni 41., 2., 3., 4., 5. Evo, jedan. Vi imate pravo na knjigu. Na kraju je predstavljena zbirka kolumni dobrog duha Žumberka oca Mile Vranešića, koja nosi naziv Žumberačke crtice, uglavnom podcrtano, i sadrži veći dio kolumni objavljenih između 2004. i 2014. godine u glasniku Samobora i Svete Nedjelje. Dragi Žumberčani, drage Žumberčanke i dragi pretendenti na žumberačku domovnicu, ja ću se povremeno služiti njegovim rječnikom, znate da on tako govori. Neću vas pozdraviti sa dragi drugovi i drugarice i sa zdravo, pošto vas on pozdravlja kad vas sretne negdje u gradu. Hvala vam što ste došli na, ili na Žumberku, mislim na grad Samobor. Hvala vam što ste došli na predstavljanje svih ovih knjiga. Ne zna se koja je značajnija, pa onda probajte uzeti njih nekoliko, dakle ima ih 5. Nemojte biti, ja vjerujem, kao onaj Mujo iz onog prethodnog vica, kad ga je pitao Haso, hoćeš li da ti poklonim knjigu za rođendan, on mi je rekao ne hvala, imam već jednu. Dakle, uzmite i vi još koju knjigu, ponesite odavde sa sebe. O kakvoj se knjizi ovdje radi? Ovo su žumberačke crtice, s podnaslovom uglavnom podcrtano, kolumne redovitog kolumnista samoborskog vlasnika velečasnog Mile Vranešića u posljednjih 10 godina. Dakle, započinje sa 2004. i završava sa 2014. godinom. Mi u novinama, dakle, ja dolazim iz Večernjeg lista, iz većih novina nego što je samoborski vlasnik,
što nimalo ne umanjuje njegov značaj i doprinos u informiranju lokalnog stanovništva, smo u posljednjih 20 godina primijetili da u novinama jako dobro prolaze i imaju odjeka duhovni tekstovi. Dakle, tekstovi koje pišu teolozi, svećenici, netko tko je doista poniče iz koga izvire duhovnost. Tako se i Mile Vranešić našao na izboru, u najužem vjerujem izboru, glavnog urednika samostalnog vlasnika Roberta Škiljana. I ta suradnja je doprinijela da smo, dakle, dobili čitav niz kolumni u kojima Mile pretresa i društvenu, i političku, i vjersku, i duhovnu scenu, ne samo ovoga žumberačkog samoborskog kraja, nego i cijele Hrvatske i šireći se na svijet. Dakle, Mile je aktualan, on se obraća svojim ovim jednostavnim, jasnim, artikuliranim, neuvijenim rječnikom. Vi znate, vi ga svi dobro poznajete, vjerujem, koji ste ovdje večeras došli, znate da on ne govori u rukavicama, da kod njega nema skrivenih misli, da se obraća izravno čovjeku da ga gleda u oči, i upravo je zbog toga njegova popularnost, doista popularnost, u ovom kraju, a i mnogo šire, zapravo nemjerljiva. Vi ne možete, ja poznajem mnogo svećenika, se bavim tom vrstom posla, pišući u vjerskih zajednica, vi ne možete sresti svećenika kojega toliko ljudi pozdravlja na ulici. Hoćete primjer? Ja sam recimo par puta od njega posudio na njegov plavi auto, trebao sam se nešto prevesti. Vi ne možete, vi morate samo pozdravljati ljude iz auta. Ne znaju oni da nije Mile u auto, vide njegov auto, ali trube svi redom dižu ruke, dakle posudite, nemojte posuđivati od njega auto, jer ćete se namahati svima u cestu. Dakle, njegova popularnost izvire, koliko ga ja poznajem, a to je sada već više od 25 godina, iz njegove autentičnosti. Čovjek, da bi ga ljudi voljeli, mora biti svjedok, primjer onoga što živi, ono što govori, što radi, što drugima kazuje, na što ih upućuje, on to sam mora živjeti. Ako ne živi, on nije autentičan i ljudi ga vrlo brzo marginaliziraju. Gdje je izvor autentičnosti velečasnog Mile Vranešića? Meni se čini da se ona skriva u jednoj sintagmi koja bi se mogla nazvati teologijom brda, ili brdskom teologijom, ali možda bolje teologija brda. Ta teologija, svima je poznata, je njegova ili na brdu. Jer je ili u Stodragi, ili je na Svetoj Geri. On je napravio put do Svete Gere, nije Republika Hrvatska se sjetila toga, nego je on napravio put do Svete Gere, to dobro znate. A ta teologija brda je izvorna biblijska teologija, dakle, to je teologija Abrahama, on je napravio crkvu, prvu crkvu, a posvećenu pravcu naše vjere Abrahamu. To je teologija Mojsija, dakle, snažnih biblijskih likova koji nisu bili ni teolozi, nisu čak bili ni katolici. Dakle, ali snažnih biblijskih likova, vođa predvodnika svoga vremena, koji su se odazvali Božjem pozivu. I rekli su, kad ih je Bog zvao, oni su rekli, evo me, tu smo, idemo. Dakle, i krenuli su svojim putem. Upravo taj evo me je prepoznatljiv i autentičan kod Mile Vranešića u njegovom poslanju, u njegovom svećeničkom radu, u njegovom, kako bi to nazvali, društveno-političkom radu. To je prejednostavno, možda čak i prebanalno, ako hoćete i preglupo, jer on je i otac i majka Žumberku, kako duhovna, tako i ova praktična. To znaju svi ljudi po selima, do kojih je došao asfalt, do kojih su došli telefoni, do kojih je došla struja. Dakle, to znaju svi oni gradski oci kojima je Mile neumorno kucao na vrata. Dakle, oni su shvatili s vremenom, pa kako su se gradske garniture u Samoboru ili Jaski mijenjale, da je bolje izaći mu odmah u susret, dajte mu odmah ono što traži, jer ga se nećete moći riješiti sljedećih mjeseca. Ta njegova upornost je zapravo rezultat ovoga da
Žumberak i danas živi, bez obzira što je prorijeđen, da je zapravo, kako on kaže svojim rječnikom, rezidencijalna četvrt grada Zagreba. On ju je sačuvao da bude rezidencijalna četvrt grada Zagreba, tako ju proglasio. A svi mi koji se okupljamo u ovakvim prigodama, koji smo, ja nisam, dakle, rodom Žumberčanin, ali su me primili, i da svi koji se okupljamo zapravo odajemo i živimo na neki način, oživljavamo taj Žumberak, ali u isto vrijeme odajemo počast ljudima kakvi su Mile Ranišić. Ja bih vam samo za kraj, dakle, da vas u ovoj konkurenciji knjiga namamim da kupite upravo ovu, pročitao vrlo kratko par rečenica iz jedne njegove kolumne iz travnja 2014. I to da vas namamim na način, dakle, da vidite kako je dobar jezik i dobra misa o Mile Ranešića, ako niste čitali i pročitali sve kolumne. I započenje ovako. U zemlji obećanja nikako doći do obećane zemlje. Sredstva informiranja svakodnevno nas bombardiraju da su građani ove naše drage domovine u sve većim nevoljama. Raznolike su ove tegobe. Od onih elementarno, moralno, duhovnih, gospodarskih, društvenih, političkih do demokratskih. Čovjek ima osjećaj kao da se netko s nama poigrava kao razvješnjelo more ljudskog raja. Lutamo barem za sada bez nekog cilja, a ne znamo kada će ta ljudska potonuti. Malodušje je postala teška svakodnevica. I piše dalje, ali ja ću početati samo završnu pasus. Nakon iskustava raznih društvenih sistema kroz koje je prošao ljudski rod, robovlasništva, sirovog feudalizma, teokratskog feudalizma, kapitalizma, socijalizma, liberalnog kapitalizma i dogovorne ekonomije, pred nama je barem teoretski prijedlog nekog novog sistema koji se stručno naziva konvivalizam. Nositelji novog ustroja u svom manifestu ističu. Želimo li da u središtu bude borba protiv neumjerenosti i korupcije, potrebne su dvije teško ostvarive mjere, određivanje minimalnog i maksimalnog prihoda. Za nas su nedopustili krajnja bijeda i pretjerano bogatstvo, kaže Mile. Manifest konvivalizma počiva na snažnoj volji da se ostvari pravedno društvo. Čovjek je biće potrebe koje pokreće oskudica, a osnovno je rješenje osigurati rast. Ova antropološka vizija je pogreška, kaže Mile Ranešić. Jer čovjek nije biće potrebe nego žudnje, tako da je ponuđeno rješenje postalo neostvarivo i čak opasno, jer stalni rast BDP-a više ne može biti rješenje. U bogatim zemljama nema više rasta jer čovječanstvo nikad više neće imati porast kao 30. godina nakon Drugog svjetskog rata, a u zemljama u razvoju rast će se usporiti i više neće biti ekološki održiv. Dok ovo pišem, elektronski mediji javljaju kako nas gospodari vidljivog svijeta obavještavaju da pred čovječanstvom stoje godine globalnih vremenskih promjena, gladi i raseljavanja naroda. Neka svevišnji pomogne ovom narodu. Hvala Mili Ranešiću i hvala nastavljeni. Između svake promocije okupljene je zabavljao glazbeni sastav Sinovi Žumberka, koji je iskoristio ovu prigodu i promovirao svoj prvi CD Stara zidanica s 10 autorskih skladbi Nikole Hranilovića.